je 20 godina rada. Tom prilikom vijeće je dodijelilo zahvalnice institucijama i pojedincima koji su ih podupirali u osnaživanju veza Primorsko-goranske županije s Kosovom i Albanijom. Tijekom 20 godina rada Vijeće albanske nacionalne manjine Primorsko-goranske županije provelo je brojne programe i projekte u čemu su ih u županiju podupirali i gradovi Rijeka, Opatija, Kastav i Delnice, Sveučilište u Rijeci, Lučka uprava, Riječka nadbiskupija te brojni pojedinci. Za njihov doprinos vijeće im je dodijelilo zahvalnice. Jer smo smatrali da moramo tim ljudima dati do znanja da smo mi zahvalni za suradnje koje su nam pružili i mogućnost koju su nam pružili. Tako da naše vijeće već 20 godina koja djeluje tu, znači uspjeli smo puno toga napraviti, ali ne bi mi uspjeli mi napraviti da nemamo njihovu suradnju. Aktivnostima albanske manjine unaprijeđeni su jačani odnosi Primorsko-goranske županije i Albanije i Kosova, i to na gospodarskom, akademskom i kulturnom polju. Suradnja je bila na profesionalnoj razini oko organizacije konferencija, oko potencijalnog razmjene studenata, razmjene profesora, tako da imali smo jako plodnu suradnju i nadam se da će se to nastaviti tako. Ja sam siguran u to da ima kvalitete i na jednoj i drugoj strani. Mislim, naša županija svjedoči o jednoj multikulturalnosti, o jednom zajedničkom životu i suživotu sa manjinama. Svi skladno žive bez trzavica i mislim da smo po tome i prepoznati u Hrvatskoj malo drugčiji od drugih. Albanska zajednica u Primorsko-goranskoj županiji prema posljednjem popisu stanovništva broji oko 1770 članova, a većina njih podrijetlo vuče s Kosova, koje 17. veljače slavi Dan neovisnosti. Ovih Albanaca ovdje u Primorsko-goranskoj županiji možda Kosovo ne bi bilo ono što je danas. Albanci se osjećaju ovdje kao u svojoj županiji, u toj županiji kao u svojoj kući. To su djeca dviju domovina, znate, i obično djeca dviju domovina znaju dva put ljepše slaviti nego obično oni koji imaju samo jednu domovinu. Nama je Hrvatska država i hrvatski narod prijateljska država i prijateljski narod, tako da se zbilja osjećamo onako komotno. Izvedbom narodnih albanskih pjesama svečanosti uveličao učenik glazbene škole Ivan Matetić Ronjgov, Viktor Čandrlić Jajaš. Riječka udruga